2014-2020, koji znamo da je još uvijek u tijeku, izmijenjen samo operativni program i na raspolaganju stavljeno oko 111 milijuna eura. 111 milijuna eura za obnovu obiteljskih kuća koje su u vlasništvu države, ali također i za izgradnju novih višestambenih jedinica. Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje zajedno sa Ministarstvom prostornog uređenja i graditeljstva započeo već realizaciju tih vrijednih projekata. Osim toga, znamo da je u posljednjih mjesec dana donesena i odluka Europske komisije o stavljanju raspolaganje 319 milijuna eura, dakle 2,4 milijarde kuna za obnovu javnih zgrada, hitnu sanaciju infrastrukture na području Sisačko-moslavačke županije. Trebamo svega toga, ali i znajući da je pred nama velika generacijska prilika od 25 milijardi eura za Republiku Hrvatsku u novom razdoblju, posebne mjere izdvojene su za područje Sisačko-moslavačke županije. Sve te mjere prepoznate su u ovom programu. Mi ovdje govorimo o izdvajanjima iz nacionalnog programa oporavka i otpornosti iz višegodišnjeg financijskog okvira. Kada gledamo sav taj niz aktivnosti i izvora financiranja, mi govorimo o ukupno 15,3 milijarde kuna. Kada pogledamo razdoblje od 2014-2020, vidimo da je također postojala određena aktivnost i gospodarstvenika i jedinica lokalne samouprave sa područja ove županije. Ukupna ulaganja su gotovo bila 3 milijarde kuna. Sada kada stavimo to u kontekst ovih novih prilika, na raspolaganju je dakle 5 puta više sredstava. Ja vjerujem da će sve ove mjere koje imamo u poljoprivredi, u socijalnoj skrbi, u zdravstvenoj zaštiti, u ulaganjima u znanost i obrazovanje zasigurno polučiti onaj rezultat koji želimo, a to je da ova županija ima prosperitetnu budućnost. Ono što je nama bio imperativ kao Vlade Republike Hrvatske i onaj zadatak koji je predsjednik Vlade stavio i pred Ministarstvom regionalnog razvoja i fondova Europske unije i Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja, zapravo je imperativ da promijenimo stanje na području Sisačko-moslavačke županije. Evo, ovim programom i završetkom izrade ovog programa činimo taj korak da bismo to stanje i promijenili u narednom 10-godišnjem razdoblju.